Evo, dobar dan svima, hvala vam lijepa što ste došli na našu preskonferenciju. Ispričavam se još jedan puta, evo malo smo taj poziv poslali na neki način u zadnji tren, ali evo, drago mi je da ste svi uspjeli stići danas u Drniš. Dakle, evo, nastavno na niz krivo iznesenih činjenica posljednjih dana koji se neki način provlače upravo kroz medije, smatrali smo kao vijećnici izabrani sa liste Marka Jelića reagirati prije same sjednice. Mi smatramo da će Stipe Petrina i gospođa Iris Ukić-Kotarac danas na ovoj sjednici doživjeti svoj doista sramotan politički poraz i pokazati na neki način svoje pravo lice. U nedostatku argumenata i suočenih sa činjenicama, ta gospoda iz NLSP-a na vrlo jedan patetičan, neuvjerljiv način po nama žele uvjeriti javnost da se ih ušutkava, da ih se onemogućava u radu, a upravo se isti služe sa lažima i objedama kako bi od sebe učinili političke čistunce i žrtvene janjce. Mi ne namjeravamo ovom konferencijom zamarati javnosti građane, ali moramo odgovoriti na objede i neistine iz ovog suprotnog tabora, jer očito je da gospodin Petrina već gotovo godinu dana ne može prevoljeti činjenicu da župan Marko Jelić ne pleše kako on svira. Činjenica je da županija posluje uspješno, mjerljivo, korektno, profesionalno, na korist žitelja Šibensko-kninske županije i da se kontinuirano pokušava rad i unaprijediti, zašto je župan u konačnici i dobio povjerenje svih građana. Najveći krimen po nama Marka Jelića je upravo transparentnost rada, zbog kojih i trpi ove kontinuirane niske političke udarce od takozvanih partnera u koaliciji, a u toj predstavi prednjači osoba koja je po defaultu, trebala bi biti zapravo njegov prvi suradnik. Smatramo da je licemjerno i nekorektno kontinuirano pozivati župana, nas kao vijećnike sa liste Marka Jelića, za nesuradnju, kada svi partneri kao činjenicu znaju da je na posljednjoj koordinaciji od partnera održano i 10. prosinca prošle godine pred proračunsku sjednicu, koja je bila sazvana upravo od naše strane, dogovoreno da će sve buduće koordinacije sazivati NLSP.